braćo i sestre, poštovani prijatelji, srdačno vas pozdravljam na današnji dan kada naša župa slavi Svetoga Antu, to je svoga zaštitnika. U prvom redu, pozdravljam prije svega našega nadbiskupa Vrhbosanskoga, monsinjora Tomu Vukšića. Oče nadbiskupe, toliko je radosna naša i vaša Lukavačka crkva, što ste danas ovdje s nama, ja mogu reći i usuđujem se to, svoj među svojima. Neka vaš današnji posjet bude u ozračju molitve Bogu za sve što nam je darovao i što jesmo. Jer smo u Bogu koji je izvor svega i po kojemu sve živi. Možemo postati svjesni sebe i svoje malenosti, te s njime, u njemu koji je početak i svršetak, možemo iskreno mu se obratiti. Uz iskrene pozdrave vama, oče nadbiskupe, ovdje pozdravljam prije svega gospodina Efendiju Zijada Efendiju Vehabovića, kao i gospodina Tarika Ganovića. Pozdravljam drugu gospodu, predstavnike naše općine, ali evo ovdje pozdravljam i svoju braću svećenike na čelu s našim dekanom, prečasnim Marinkom, kao što pozdravljam i našega prečasnoga Iliju Ivoša koji je vodio naše trodnevnice 3 dana ovdje. Oče nadbiskupe, ja vas molim da započnete ovo sveto euharistijsko slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.